potkrovlja su vrlo izazovni prostori za uređenje. Za početak, kod njih je jako važna dobra izolacija kako se zimi ne bi smrzavali, a ljeti kuhali u tim prostorima. Vrlo često je riječ i o interijerima nepravilnog tlocrta, čemu treba prilagoditi uređenje. A još kad želite otvoreni prostor, pa potporne grede trebaju ostati u interijeru, onda se već možete uhvatiti za glavu. Ovo je ljupko potkrovlje, idealan primjer kako se potkrovlje može urediti. Stare grede predstavljaju određene granice između funkcionalnih cjelina u otvorenom prostoru i zato dopuštaju kombiniranje različitih stilova u interijeru. Jer ovo se definitivno može nazvati jednim eklektičnim interijerom. Starinska se vitrina idealno kombinira s modernom sjedećom garniturom, kao i ostalim modernim detaljima u prostoru. Radni je kutak smješten u nišu, a minimalistička se kuhinja u potpunosti gubi u prostoru. Treba naglasiti da potkrovlja često znaju biti jako tamni prostori, jer u njima nema previše mjesta za prozore. U ovom slučaju, svjetlost u interijer ulazi kroz staklenu stijenu, a dodatan izvor svjetla svakako su krovni prozori. Treba naglasiti da su upravo krovni prozori izvrsno rješenje za ovakve interijere. Osim dnevnog prostora, nalaze se i u spavačim sobama, dajući im tako dovoljnu količinu dnevnog svjetla. A sada jedna ideja za uređenje dijela doma ako imate viška kvadrata i manjak mašte. Umjesto da na vježbanje ili znojenje odlazite izvan doma, uredite si jedan dio doma za ove zdrave aktivnosti. Ovo je jedan izvrstan primjer takvih sadržaja u domu. Jedna je prostrana soba dobila sprave za vježbanje. Iz nje se pogled pruža na impresivan dnevni prostor, a zatamljeno staklo pruža dovoljno privatnosti vježbaču. Uz mini teretanu smjestila se ovdje i sauna, tako da se u ovom prostoru može pošteno oznojiti. I nakon vježbanja, a i u procesu sauniranja, vrlo je važno tuširanje. Upravo zato je ovdje svoje mjesto našla jedna tuš kabina. A to znači da otprilike u ove kvadrate uđe jedna osoba, a izlazi posve druga. Ona koja je zdravija, manje pod stresom, u formi i na kraju osvježena. A ako vam nakon svega toga treba i malo opuštanja, onda se samo legnete na svoje ležaljke ispred zone za znojenje. A možda vam sve to ne bi bilo potrebno da niste malo previše uživali u hrani. Ali neke su kuhinje kao stvorene zato da u njima odmah ogladnite. Ovo je primjer jedne takve kuhinje iz koje naprosto ne želite izaći. Ima danas mega popularni otok koji ne služi samo kao radna ploha i šank, već su u njemu genijalno pohranjene butelje vina. Uz to, sredina šanka krije i dodatan spremišni prostor. Ono što je važno naglasiti kod ovakvog korištenja otoka kao šanka je da jedan dio njega treba biti uvučen kako biste imali mjesta za noge kad sjedite na barskim stolicama. Ova kuhinja nudi još jedan zanimljiv i organiziran detalj. Niša između sudopera i ploče za kuhanje dobro je iskorištena kao dodatna polica za čaše, pa čak i začine. A kad na kraju ugledate zanimljivu rasvjetu, vrijeme je da tulum počne.